Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomen obilježja poginulim braniteljima u Domovinskom ratu u Čepinu, predstavnici ministarstva Osječko-baranjske županije, općine braniteljskih udruga te obitelji odali su počast poginulima. S tugom u srcu žrtve svog sina koji je imao 27 godina kada je stradao, sjetila se i Milka Mandarić. To je nešto bolno jer mi smo se jako vezali, ja i on ko mama. To ne možem vjerovati sebi, možda grešim Bogu, ali on je nama bio i brat i svega što god je trebalo. Ovdje smo kako bi odali poštovanje i zahvalnost i obiteljima poginulih i nestalih braniteljima koji su dali nemjerljiv doprinos u obrani grada Osijeka i naše domovine, poručio u Čepinu ministar branitelja Tomo Medved. To je najmanje što možemo učiniti. Ohrabriti te obitelji, mi ne možemo nositi njihovu bol, ali možemo im biti na usluzi, možemo im normativno i zakonodavno posložiti odnose tako da im taj život bude na određeni način ugodniji i iskazivati im stalno poštivanje i zahvalnost. To je naša zadaća. A naša je zadaća mogla se čuti i sjetiti se svih branitelja koji su ostali ovdje kada je trebalo i branili svoju zemlju za što su mnogi platili najvišu cijenu. Čepinska bojna, u stvari čepinski branitelji i dragovoljci Domovinskog rata su dali veliki obim u 90. godinama kada je bilo najtaže za Republiku Hrvatsku. Danas imamo Republiku Hrvatsku punu digniteta. Puno branitelja iz Čepina je dalo svoj život, ono najvrijednije što je moglo da očuva ove krajeve od agresora koji su u 90. godina napali naše domove. A imali su izbor, dakle, bilo koji od njih mogao je s obitelji otići negdje na sigurno izvan granica Lijepe naše, ali odlučili su ostati ovdje, riskirati svoj život i braniti našu domovinu i stoga zaslužuju i od nas jednu vječnu zahvalnost i poštovanje, ali isto tako i od svih generacija u Republici Hrvatskoj koje dolaze. Jer svi se slažu, njihova se žrtva za neovisnu i slobodnu nam Hrvatsku ne smije nikada zaboraviti.